say my name, you know who I am. Too hot, hot team. Ain't got the money, break it down. Girls hit to hallelujah. Woo. Girls hit to hallelujah. Woo. Girls hit to hallelujah. Woo. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night that we in the spot. Don't believe me, just watch. Yeah. Pristigli smo, Pazarđik, ovde, na šinama smo trenutno. Neki voz treba Ljudi, da jebem. pokažite, show me some love, show me some love. Yeah, baby. James Valentine. Kidaj bol. It's my band, it's my new band. Ovo je jedan od apartmana koji mi posjedimo trenutno. Šta vam kažem? Bili smo u jednom dijelu fizički, ali psihički smo ostali negdje na pola puta, jedno kažem. Osjećaš kao umjetnik? Pa pravo ne znam šta da vam kažem, osjećam se stvarno. Ovo je Vlada Mjetelni Bogosavljević, moj veliki prijatelj i bubnjar u moja oba benda i pepnicima i Maroon 5. Ovo je Sava Veličanstveni Živanović, naš basista, naš Miki. Miki! A ovo je Mica, naša jedinstvena krojačica sudbine. Ovo je moj najveći prijatelj, drugar, kolega, čovjek koga jako volim i cijenim stvarno. Hvalim samo još Bjelica, ja ne mogu njega da lociram trenutno. Evo ga tamo. Tamo je, da. A evo ga i moj Bjelica, locirao sam ga konačno. Tu je čovjek, James Valentine, našeg benda, veličanstveni, jedinstveni čovjek od koga zavisi mnogo. Bjelice, molim te, par reki, samo par. Šta da ti kažem, došli smo da objasnimo kako se to radi. Show how it's done, ha? Trying to control you. Look into my eyes and I own you with the moves like Jack. I've got the moves like Jack. I've got the moves. Don't you try to me? You can't stop me. But we get along with inside. Hey, you can start over. You can run free. You can find out the future to say. You can pretend it's where it should be. You can't say A gdje si išla? Pa ne, u kafanu odem, u kafanu, pa ima Wi-Fi, dobro sedneš u restoran. Oh, this love has taken its toll on me, and she said goodbye too many times before, and my heart is breaking in front of me, and I have no choice, 'cause I won't say goodbye anymore. Давай.
Imam ja vlog, reci mi nešto. Završena je tonska proba, meni se sve čuje pristojno, Inir se pokazao kao dobar. Šta vam kažem? Jel ti dovoljno ego rampa, hoćeš više? Mislim, jesi Ne, ti... ja ću ići skroz tamo. Ti ćeš ići sa mnom malo. Bogosavljević i mladi, kako se tebi sviđa ovo naše? Meni je do jaja, majke. Ti meni vozda do jaja. Was so high I did not recognize the fire in your eyes. The chaos can't control my mind. Spread your fire, shoot down all the pain, never to return again, but always in my heart. On the bass guitar, it's Sava. Please, give him big applause. Okay. Guitar, my guitarist, my dear friend, Nikola. The drummer, my dear friend, Lada. And last but not at least, the girl, the most beautiful member of our band, Milica! Beauty queen of only 18, she had some trouble
very, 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 very much. We love you so much. That's all for you. Thank you. Enjoy the night and God bless you. Apurismente se tribute para the Maroon 5. Wake up cold, catch you in the morning with another one in my bed. Okej, moramo ekstremnije metode da primijenimo ovdje sad. Nemoj bre, nemoj. Koji su to metodi? Ajmo intervju bre, ajmo. Wake up cold, catch, ajde ljudi, šta vam, kako vas ovo nije. Gdje si mi to? Aj ti uzmi jednu nogu, ja još drugu, dođi uzmi. Beži. Eto šta je pravi wake up call. Dobar jutro Pazarđik. Svega mi treba nekako Jevreja probuditi, samo hladan tuš u ugla i to ti je to. Ама то си ти. А, да, аз. Здравейте, българи, че сте тук. В момента сме в разгара на нашите хубави фестивални дни. Пазарджик е фестивал и ние сме много радостни, че може да бъдем част от него. Ще има още много музика, танци, емоции, игри, награди, изненади, така че останете тук до вечера в 9:30, в 7:30 на острова ще бъде купон. Вчера бяхме тук на дневната сцена, имаше работюнички, които децата правиха разни неща, те са отново тук, така че може да ги заведете там да си творят. Обещай ми любов, обещай ми любов, силно! Обещай ми любов, обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога. Обещай ми любов, обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога. Обещай ми. Това беше Плюс фестивал. Александър Иванов, аплодисменти за него. Аз бях Лазар Вълчев.
Това беше Плюс фестивал, вие сте нашата публика, това беше Парковна култура! Kraj festivala! To je to za ovu godinu. Cheers, cheers! Nazdravite, nazdravite! It's a nice festival. Vladimir, metalni set, dead. Ne, ja sam limenik, hvala. Na. Samo, da ili ne? Samo reći da ili ne? Sad se vraćamo. Kako su tvoji utisci kao frontman? Ja sam prezadovoljan. Možda se vraćam vozom. Ipak se sviđa što se vraćamo vozom, a? Da. Ti zadovoljan isto, a? Sve su. Evo ga, ovo je naš novi svjetski putnik koji je naučio novi jezik. Reci nam šta znaš. Prosto ne možemo pričati. Dođađa što bi se rekla. Evo ga je naš fotograf i snimatelj. Sad malo formalnosti da riješimo. Stvarno, koncert je bio sasvim perfektan. Korektan. Vi ste se čak i penjali koliko se meni čini na bubnjeve. Da, penjao sam se. Ako sam mogu to da primetim. Pa jesam. Ponijela te atmosfera, priznaj. Jeste. A Johnny je dizao publiku sa jednim laganim potezom na... Kako on to, publika... Publika. Ne, znaš kako bi rekao jedan naš pevač. Pevac. Prište skaču, prava je ludnica. Razumiješ? Jezik je bila stvarno dobra, atmosfera je bila odlična. Evo, Pogotovo ovaj kraj kad se on popeo na stolicu, kad smo čekali, kaže da se premetne preko to, baš i pol mi je u glavu. Da, bez zabavljanja stvarno je bilo odlično i mislim, nemam nikakve loše. Bolju svirku nisi imao. Recimo nešto. Gdje se ovo gasi, bole? Nema još da gasi.